Probudi se! Alarm je zazvonio, što znači da je vrijeme za školu. Tiffany ne voli rano ustajanje, ali mora. Oh, udario sam glavu. U redu, što se događa? Ovo će biti dovoljno. Zaboravila sam nešto. Točno, moja kruna. Stavit ću je. Tako je lijepa i čarobna. Wow, što se događa? Je li požar? To je puno bolje. Definitivno mi se više sviđa ova odjeća. Sada trebam torbicu koja ide uz to i mogu ići u školu. Wow, izgledam tako cool. I? Moj ruksak mi uopće ne odgovara. Hajdemo unijeti malo transformacije. To je druga priča. Bok, Tiffany. Wow, Liv! Hej, cure, spremna sam. Idemo u školu. Je li to košarkaška lopta? Pa da. Igrat ću. Wow. Poboljšala sam ga. Kako ti se sada sviđa? Mnogo je cool. Idemo u školu. I ovo je njihova škola. Pitam se mogu li ih školski kolege prepoznati. Sada izgledaju potpuno drugačije. Svi su šokirani. One su sada najljepše i najpopularnije djevojke. Svi žele biti prijatelji s njima. To je bila Jess. Volim je jako. Nekad je bila lijepa, i sada je još ljepša. Jesi li to vidio? Kako slatko! Stani! Djevojke, mislite li da je u redu doći u školu ovako? Idi na sat matematike, zašto stojiš ovdje? Idi, a ti? Super! Tišina! Tišina u razredu. Lekcija je počela. Sest, jesi li spreman? Stvarno se nadam jer će tvoja konačna ocjena za semestar ovisit o ovom testu. Možeš početi. Imaš samo 50 minuta. Vrijeme je počelo. Opa, što učiniti? Nisam uopće spremna. Kako to mogu riješiti? Čekaj, na stolu su odgovori na test. Trebam ih. Imam ideju. Ukrast ću odgovore. Evo portala. Što je to? Netko ne igra pošteno i dobivaš jedinicu. To je to. Gotovo je. Što? Ne! Tako je strašno. Ne znam ništa. Moram razmisliti. Odgovori. Imam ideju. Imam loptu sa sobom. Mogu je iskoristiti da odvratim učitelja. Da, vrijeme je za zabavu. Sva ta jaka svjetlost. Ne vidim ništa. Tko to radi? Što je s ovom zabavom? Imamo test. Gdje je Liv? Liv! Tu si pokušavaš ukrasti odgovore dok i sama ne uspijevaš. Sada Liv ima jedinicu također. Ne mogu dobiti jedinicu. Što da radim? Ne znam ništa. Nemam ni puno vremena. Hej, Jess, evo odgovora. Danny, ti si moj spasitelj. Hvala ti na odgovorima. Ovo je... Što je ovo, Jess? Odgovori? Danny.
Dobivaš jedinicu. O, tako je zla. Naučit ću je lekciju. Idemo malo čarati. Izlijevanje otrovnog otpada na nju jer je otrovna. Što si učinio? Prekriven sam ovom ljigavom smećem. Ovo je nečuveno, svi ćete u kaznu. Tko je to učinio? Zašto mi se smijete? Odlazim. Naučila sam je lekciju. Više neće biti zla. Nema testa, nema loših ocjena. Možemo ići kod velikih prijatelja. Jess, ti si tako super. Uri, možete se kasnije zagrliti? Idemo se zabaviti. Wow, što se događa? Navijački tim organizira prvenstvo. Djevojke, želite li sudjelovati u tome? To je sjajna prilika, možete pokazati svoje vještine. Hajde, uzmite pompone i idemo. Sviđa mi se i ja ću pokušati. Nije tako teško kao što izgleda. Jess, tvoja kruna na Danijevoj je glavi. Sada je on najcool dečko u školi, a Jess je opet štreberica. Uzrujana je. Što? Jess ne može plakati predamnom. Jess, uzmi svoju krunu. Izgleda bolje na tebi. Ti si moja princeza. Hvala. Zašto on girly Jess? I meni se sviđa. Završilo je tako dobro. Ljubav je opet pobjedila. Izgledate sjajno zajedno. Sam, bok, ti si pomalo ljut. Što je s tobom? Makni se od Jess. Što se ovdje događa? Ne usuđuj se dirati mog Denija. Sam, reći ću ti što mislim. Znat ćeš kako povrijediti moje voljene ljude. Odlazi. Vau. Jess, to si tako dobro riješila. Nevjerojatna si. Mogu li te otpratiti kući? Ti žele? Što? Hej, čekaj malo. U redu. Uzmi karte. Pojest ću to. Mogu to lizati, imam... Ništa? Kako? Tko je smislio te karte? Po mom mišljenju sve je pošteno. Rado ću probati ovaj žele. Pun i vrlo je ukusan. Izgleda prekrasno. Bilo je... Što se događa s mojom kožom? Moja koža. Zlatna je. Wow, želim to i ja. Okus je nevjerojatan. Kakav neočekivan dar. Oduvijek sam sanjao o zlatnoj kruni. Moja kruna nije zlatna. Daj mi žele. To nije pošteno. Imaš kartu s ničim. Ne možeš ga imati. Kakva prekrasna haljina. Pa, sviđa mi se. Pogledaj to. Zlatni prstenovi, naušnice, ogrlica. Sve je tako prekrasno. Moj san se ostvario. Sada sam bogata. A što je sa mnom? Hvala! Čekaj, trebam tu djevojku. Britney, budi odvratna. Pozdrav, lijepa djevojko. Ovo je za tebe. U redu. Hvala ti. Što se događa? Netko neka pozove doktora. Odmah. Vau! Drago mi je što smo se upoznali. Ja sam Brian. Vau!
O, ne, moja ljepota je nestala. Što? O, Bože, ovo je strašno. Ah, djevojke, uzmite karte. Nemam ništa. Ne želim gledati to. Ugriz? Šališ se? Nema šanse. Žan, počnimo s tobom. Želi mi sreću. Bože, ovo je najljući čips na svijetu. Jako se bojim probat ga. O, gori. O, ne želim to, pa hvala. Ne mogu odbiti, to je užas. O, postaje tako ljuto. Kakav užas. Drži se, Britney, možeš ti to. O ne, ovo je tako ljuto. Fuj, ptice su se popišale po nama. To je odvratno. Ne. Fuj, ovo je grozno! Moramo čistiti lice! Fuj, uf! Da, nema vodu. Ajdem na... Dođi ovamo, moj slatki krafni. Okus zlata. Heja, moj je red da ga pojedem. Sve zlatno mi dobro pristaje, uključujući slatke krafne. Odrezujem komad. Bijeli, možeš li me počastiti? Žao mi je, to su pravila. Oh, kako sam sretan, tako lijepo. Hej, stani, lopove, ne možeš to učiniti. O, ideja. O, ovo je ukusno. Mljac. Ha? Što? Što se događa? Ha? Osiguranje! Ovo je ludo! Ovo je vjerojatno kako sve... Hajde ti, komadu, jesi li ti taj koji je ukrao djedove grudi? U redu, uzmi sirovi krumpir. U redu, da vidimo. Nemam ništa. Što? Jesti sirovi krumpir? Fuj. Pa, posluži se, Jane. Je li uopće oprano? Fuj. Pa, ja sam gotova. Gledaj. O, definitivno neću jesti s tuđom slinom. Povraćat ću. Ne. Ustala sam svi. Čekajte, nemojte me pozdravljati. Jedite krumpir. O, zašto? Kuharu, hitno trebam vašu pomoć. Naravno, gospođice. Učinit ću to sada. Vjerujte profesionalcu. Napravit ću ti prekrasne pomfrit. Vrijeme je za burger. Idemo na to. Lijepo. O, pogledaj ovo pakiranje. Izgleda nevjerojatno. A sada, tračak zlata. Dobar tek, gospođice. Hvala. Ovo je ukusno, a to je za vas. Nevjerojatno. Dotakni ga. Da li netko želi krumpir? To je samo za mene. Miriše zanimljivo. Kako lijepo. Što? Imam karte. Što imam? O, da! Sjajno! Ližem to.
Sjajno! Počnimo! Ovo je super! O moj Bože! Dej, čekaj! Ideš Ne, dobro. Hajdemo dezinficirati sve. Ne, čekaj malo. Mogu ukrasiti tortu. Koristimo jestivi novac i dijamante, naravno. Nisam siguran mogu li ovo. Nisam siguran mogu li ovo. Nisam siguran mogu li ovo. Još malo? Mogu li ovo? Krema. Nisam Wow, siguran super. mogu li ovo. Nisam siguran mogu li ovo. Jao, moji zubi. Ispalo je. Što je ovo? Prijatelju, daj da pogledam. Budine dinosaur. Les? Tako. Hajde da te slikamo. Oh, prekrasan lanac. Hej, pogledaj to. Oh, kako strašno. Wow, kamenica? Što? Volim je. O ne, da vidimo. Hura! Sretan sam! Ne želim jesti kamenice. Želiš li zamijeniti? Super, Ja ću hvala! platiti. Ups! O, uhvaćeni smo. O, držimo se pravila. Hehe. Vrati mi novac. Ups! Ne mogu ga pronaći. Žao mi je, Jane. To je smiješno. Vi ste urnebesne djevojke. Super. Ovo je tako lijepo i ukusno. Hej, ti si imao dovoljno. Sada je Mandy na redu. O ne, ovo je užasno. Hajde, Mandy, pojedi to. Mi ćemo ti pomoći. Reci, tvoje lice, to je noćna mora. Povratit ću. Bljak! Sjedi! O, bolje. I evo moje omiljene škole. Pa, evo nas. Ne mogu Kakva ni noćna izgovoriti. mora. Sve je pokvareno. Što ćemo ovdje raditi? Odvratno. Poplavili su sve madrace. Ne želimo ovdje živjeti. Pogledaj koliki ogroman žohar puzi po mom krevetu. Oh, Znam što da radim. Izbacit ću sav stari namještaj i naručiti novi. Imat ću novu sobu ovako. Točno. Napravit ću cool sobu. Vidi. Shvaćam. Kako je svjetlo? Osjećam da ću oslijepiti. Drži svoj obojni prostor podalje. Ja ću napraviti jedan. Ovako. Malo mračno. Oh, dobra ga, zatvori to. Stylish. Kupit ću puno cool stvari. O, netko zvoni na vrata. Otvorit ću. Sigurno je ovo moja narudžba. Molim vas, uđite. Oh, moje police. Dobar dan, dođite ovamo. Oh, tako sam sretna. Kakve prekrasne svjetleće police. Koliko stvari može stati. Je li to u redu? Krevet je spreman za mademoiselle. Igračke su također postavljene. Nisam mogao dobiti. Kako je ova kutija? Završni dodiri. I tu je. Preostaje za ribu i ruku portreti. Sada je spremno. I jastuci na krevetu. Super. Hvala. Bok, vi ste divni majstori. Sada je ovo stvarno moja prekrasna soba. Da, sretan sam. Prestani već jednom. Ja sam u svijetu boja i dobrote. Naoružat ću se ljepljivom trakom. I sve ću napraviti sam. Moramo označiti teritorij. Što je to?
Ne ulazi na moj teritorij. Kokoš, donesi mi kutiju. Požuri. Imamo puno posla. Napokon. Skini poklopac. Dakle, što imamo ovdje? Odlično. Crna. Što vam treba? Što ona radi? Ovo ću zasad baciti ovdje, prijatelju. Trebam ovaj. Kente, uđi u kutiju i uzmi bušilicu. Sada ću sve izbušiti. Ovaj će poslužiti. Zupčanik i još jedan. To je sve. Ja sam pravi majstor. Krevet je spreman. Daj mi cijeli građevinski klamerica. Sad ću napraviti nadstrešnicu na krevetu. Trebat će par minuta. Briljantno. Sada dekoracije. Uzet ću komade kartona i zalijepiti ih na zid. Tamo. Imat ću crno svjetlo. Zalijepit ću ga i na zid. Ruko, dođi ovamo. Idemo. Što radiš tamo? Zaglavila? Ruka! Moram te izvući odande. U redu. Snaći ću se sam. Uzet ću ovo i pričvrstiti na bazu mog tmurnog zida. Dakle, meki zid, posljednji komad. Ali nešto očito nedostaje. Amen. Što? Ruka? Dobro razmišljaš, Ruka. U pravu si. Trebam sprej. Bit će lijepo. Pomozi mi obojiti zid Još i ne. učinimo sve crnim. Idemo dalje. Sivi oblaci podižu raspoloženje. Zavjese? Prekrasne. Kako strašno! Malo dekora. Prekrasna crna stvar. I globus. I ovdje ću objesiti svoju tmurnu ljuljačku. U redu. Sretan sam. Što? Grozni zvukovi. Ne čujem glazbu. Moramo vidjeti. Srijeda svira. Onda ću uzeti svoju kuglu i mikrofon. Da, prekrasan ružičasti mikrofon. Pjevat ću svoju omiljenu pjesmu. Sad ću sve postaviti i la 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 na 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 na. Ako glasno. Što je tamo? Znam kako ukloniti smetnje. Oh, obožavam to. Što se događa? Plesat ću svoj omiljeni ples, Bully Me Once. Znači, to je razlog? Pa, pričekaj trenutak. I ništa me neće zaustaviti. Što? Zašto je tako svjetlo? Razočaranje. To je to. Ruka, nešto se mora učiniti. Što? Kej, ne diraj polugu. Neću ti dopustiti. Pusti ruku. Ostavi ga na miru. Ruka je pala u akvarij. Utopit će se. Što će se dogoditi Smiri se. s njom? Iza tebe sam. Što je? Je li živo? Prestani paničarit. Nije se utopilo. Sada ću to izvaditi. To je to. Drago mi je da je ruka na Navlažio sam sigurnom. ruke. Kaj zgodna Rubikova kocka. Uspio sam riješiti, prijatelju. Želiš nešto jesti? Mislim da ću naručiti nešto ukusno za jesti. U redu. Savršeno. Stići ću ubrzo, ali u međuvremenu... Već smo to donijeli. Dakle, moja narudžba. O, Bog, dođi k meni, molim te. Stavite moj hladnjak ovdje. Hvala vam. Doviđenja. Što se ovdje događa? Tako zanimljivo. Tako cool ružičasta boja. To je sve što sam naručio. Divne marmelade i sada ću ih uživati. Tako ukusno, slatko. Oh, ja sam gladan. Umoran sam. Ruka, trebam jest. Donesi mi nešto. Što nosiš tamo? Što je ovo, Ruko? Nadam se da je sok od rajčice. Hvala vam puno. Nije loše. Nije loše.
Tako ukusno, kiselo i začinjeno. Led. Upravo ono što trebam. Izvrsno. Živjeli! Vidiš, slatke oči su baš kako treba. Mislim da ću sada igrati. To je na vrlo tmuran način. Pogledaj! Što? Zašto nisam? Hvala ti. Volim oči. Završio sam ovo, a sada ću uzeti tvoje. Hej, znam da me plašiš. Izveo sam ti šalu. Pa dobro, to je u redu. Nije smiješno, usput. Wow, sad imam sve za disko. Disko kugla je tako fora. Plesat ću do jutra, da je toliko svjetla. Wow, objesit ću ga ovdje. Baš elegantno. Ovo je moja prekrasna lampa. Stavim je ovdje. I malo svjetla. Upalit ću je i... Imam super disko. Bog, prijatelji, imam nove stvari kod kuće. Pogledajte što sam donio. Dođite na moju zabavu. Zabavite se. Vrata. Tačim. Moji prijatelji su već došli. Pogledaj kako je ovdje super. Idemo se slikati. Imam kristalnu kuglu ovdje. Možete plesati. Super! Objavimo fotografiju na društvenim mrežama. Prava zabava s plesom do iznemoglosti. Što se tamo događa? Strašno je. Ali hajdemo to pogledati. Što nas tamo čeka? Još nekoliko koraka i... Što trebate? Je li to duh? Idemo van! Radije bih pobjegao! Oprosti što smetam. Imamo gledalo i cool ružičasti ruž. Idi na... Stavi šminku. Da, puno ljepše sada. Ti što radiš? Pišeš li? Fretboard? Pomoć! Sladak si. Jesi li ozlijeđen? Ideš li kući? Moram završiti svoj roman do roka. Nije ostalo mnogo. Još par poglavlja. I možeš ih poslati izdavaču. Ruke, maknite se od meni. Što ti treba? Hajde, pogledat ću. Ne, Hunt. Nemam sada vremena. Pusti me na miru. Idi u šetnju. Koje cool svjetle sjene. Pa, što ima? Ruka. Što se dogodilo? Ruka! Moja kosa! Što se tamo događa? Pa, stalno mi odvraćaju pažnju. Opet te šale, Ruko? Moramo to zaustaviti. Dođi ovamo. Sada ćemo te staviti u kavez zbog tvog ponašanja. Ne možeš to učiniti. Odupireš se? Hajde, to je to. Sjedit ćeš ovdje dok se ne popraviš. Nemoj pustiti van. Molim te, tako je lijepo. Žao mi je zbog njega. Izađi! Dođi ovamo k meni. Pustit ću te van. Nećemo ga više letiti. Slažeš se? Savršeno. Ja sam Curl. Hvala puno. Ostavite me na miru. Ti si. Dobro, hvala. Trebamo danas oslikati kuću. Bravo, Olivere! Odlično si obavio posao oslikavanja kuće. Upoznajte ovog cyber psa po imenu Oliver, mog najboljeg prijatelja i ljubimca. Wow! Kakav je ovo pas? Ovo je prvi put da ga vidim. Prijatelji, imate malo krzna na sebi. Wow! Imam pravog psa ispred sebe. Ne! Moj cyber pass Oliver! Jack, pusti me da te pomazim. Što nije u redu? Moramo dovesti struju preko ograde. Ovaj Jack nikad neće moći ući u moje dvorište. Radi! Izgleda da postoji sukob između Denija i Phoebe. Pogledajmo kako će se slagati. Pa. Solarni paneli. Hvala što si mi pružio podršku. Bravo. Kako je cool imati snažnog cyber psa.
Wow, tko? Koga treba napuniti? Tu smo, baš na ulici. Tako je cool. Skreni na stranu. Ti si najbolji. Idemo dalje. Treba nam satelit. Wow, hvata sve. Ima li dobre slike, Olivere? Ne baš. Je li sada bolje? Ha? Savršeno! Wow, ne mogu otvoriti vrata svoje kuće. Tako je. Cyberdog, idemo! Gotovo! Lazerski vid! Wow, to je bilo moćno! Wow, pa Oliver! O da. Ha! To je savršeno! Ova vrata su izdržljivija! Wow! Neolites! Ukrasit ću našu kuću s neolitima! Ispast će prekrasno! Sjajno! Sviđa mi se! Sada trebam nekoliko tipkovnica da sve kontroliram. Oliver, hajde! Odradi svoje! Wow! Naša kuća je definitivno vidljiva iz svemira. Najcool stvar ikad. Velika stvar. Jack, nazovi me. Što si ti? Kako lijepo. To je to. Igrat se sa šapama? Što može? Napravimo od toga. Ukrasimo. U redu. Obriši krov. Sve što trebam. To su ovaj tanjur i ovaj klamerica. Hvala, Jack, na pomoći. Super! Krov je ukrašen. Jack, ti si najbolji. Što slijedi? O, ideja! Ukrasimo zidove s peperoni. Ovo je moje omiljeno. Ja ću to uzeti, Joey. Kako ukusno! Obožavam to! Jack, nemoj jesti našu dekoraciju. Evo malo pijeska. Izjednačit ćemo liniju. To je to. Jack, pomozi mi postaviti pločice. Naravno. Wow, Phoebe, to je tako super. Sjajan posao. Sada je vrijeme za igru. Jack, uhvati to. Wow, već sam krenuo. Outrider, uhvatit ću ga. Imam ga. Jack, ide ti odlično. Sad? Čekaj malo. Ovo je savršeno za ovu kuću. Tako različito, ali tako super. Idemo dalje. Učitelju, donio sam ti užinu. Wow, hvala ti, prijatelju. Volim kokice. O, je li prazno? Ali nisam budala. Oliver, donesi mi još. Naravno, gospodaru. Što Phoebe radi sa svojim psom? Okreni se, Jack! Okreni se! Tako si dobar! Vrti mi se u glavi! Sad, hodaj! Idemo! Pa, ja sam... Backmaster! Opasan objekt! Hajdemo se igrati! Uništit ćemo ga! Uništit ćemo ga! Oh ne! Bio je to Jackov balon! Danny, tvoj komad željeza uništio je naš balon! Jack, idemo unutra! Što? Nisam ništa vidio! Olivere! Prazna ti je baterija! Treba ga spasiti! Hitno! Idemo unutra! Gdje je podloga za punjenje? Eto je! Legni, Olivere! Odmori se! Ja ću se sada pobrinuti za kuću unutra, jer je prazna! Počet ćemo s mojim igračkama! Oni su super! Sad ćemo staviti svjetla na sve zidove. Ovako izgleda puno zabavnije.
Ako trebamo više svjetla, ukrasit ćemo sobu neonskim svjetlima. Ali gdje ih staviti? Ha! Crtež psa! Ispao je sjajno. Mogu čak i igrati ovdje. Phoebe, što radiš? Provjeri. Sada ćemo transformirati i poboljšati sve unutra. Savršeno! Stavimo tvoje nagrade na ove police. Ti si najnevjerojatniji pas. Želiš li poslasticu? Izvoli! Kura! Poslastica! Obožavam poslastice! Hvala ti, Phoebe! Kako si draga! Ova medalja je za tebe! Prva si među najslađim psima! Sad, mjesto za odmor! Možeš ovdje spavati! Što misliš? Wow! To je tako sjajno! Ovdje ćemo objesiti kućicu s tvojom hranom! Kukloni višak! I tu je hrana! To je tako super! Krevet za vruće ljetne dane! Razveselimo te! Tako si sladak! Danny i Phoebe imaju najslađe kućice sa svojim ljubimcima! Zombi, što radiš? O moj Bože, zdravo, ne smijem biti ovdje. Što je to? Čudan tip. Bacio te je, zar ne? Dobro, idemo. Razmisli. Pogledajmo što sam naručio. Da, točno, točka rezanja, trailer. Moramo bojiti svoju kuću u crno. Ali zašto bih to slikao kad mogu malo pržiti svoju kuću? Hvala puno. Nema šanse. Kako odvratno. Moja kuća ispala je potpuno crna. Sada je trebamo ukrasiti kostima. Imam ih sve ovdje. Neke ovdje. Trebam pokriti krov paučinom. Znam čaroliju koja će ovdje dozvati gomilu paukova. Hajde, moji dragi, radite. Odlično. Tko je to? Kosturava ruka. Neće biti suvišno. Pričvrstit ćemo kamen na krov. Henry! Zombi, daj mi moju kost. Ali, tako je ukusno! Srijeda, danas nije dobre volje. To je to! Vrijeme je da vidim što trebam. Mogu nazvat prijatelje. Možeš li mi pomoć? Čekam. Pomozi nam! To je definitivno moj prijatelj! Cool nadgrobni spomenik! Nemam ga. Spavao sam tako dobro! Ovdje sam s tobom! Nadam se da nisam zaboravio kakav je osjećaj biti graditelj. Nisam te dugo vidio u podzemnom svijetu. Idemo na posao. Moja omiljena zelena boja. Obojimo kuću zelenom. Obožavam svoj posao. Savršeno, hajde! Moje ruke su prljave. Pogledaj taj dekor! Hvala, prijatelju! Sad ćemo se pozabaviti krovom. Postavit ćemo travnjak tamo. I prekrasan znak. U redu je. Da. Hvala. Da! Kako se zove? Ne! Ovako, užasno je. Možda ovako. Dobro. Wow! O ne! Hoćeš li mi platiti? Da. Pričekaj sekundu. Evo. Hvala. Bog. Doviđenja. Vrati se pod zemlju. Tako sam sretan što imam svoju kuću sada. Pogledaj dekor. Dodajmo još nekoliko detalja. Prekrasno. Wow. Gljiva. Nevjerojatno. Još nekoliko. Nevjerojatno! Što se događa? Ovo! Kako odvratno! Trebao bi obojiti kuću u crveno. Imam puno krvi.
Možemo obojiti kuću u crveno. Savršeno. Hvala. Pogledaj krv koja teče posvuda. Pustit ću moje male šišmiše. Neka odrade posao. Sjajno. O, savršeno. Neki lampioni. Znak. Ne trebam sunce ovdje. O, prekrasna kuća. Znam da me voliš. Kakav si ti sladak pauk. Što želiš, stvarčice? Što je to? Želiš kuću za sebe? U redu, napravit ću ti kuću. Ali moraš mi pomoći. Donesi kutiju tamo. Hajde, požuri. Jesi li je donio? Trebat će mi ploče i pištolj s ljepilom za tvoju kuću. Kako bismo napravili kuću za stvar, trebamo zalijepiti ljepilo na ploču. Zalijepi drugu ploču na nju i sve sakupi. Stvari, nadam se da ti se sviđa. A sada, napravimo puteljak na travnjaku do kuće. Od onih strašno teških kamenja. To je bolje. Nastavljamo. Pozdrav, prijatelju. Trebamo mjesto za slova. Vrhunski! Ovo će biti savršeno. Da, definitivno nam treba poštanski sandučić. Što je ovo? Ovo pismo. Volim te. Od koga? O ne, je li to od zombija? Muka mi je od tebe. Ne sviđaš mi se. Stvarno? Kako mogu zadobiti njegovu ljubav? Imam ideju za poštanski sandučić. Gledaj, to je... Ohladi zalijevku! Mogu nabaviti salatu iz Francuske. Donio sam ti pisma. Sjećam se tvoje... Legendarni ples! Prekini Doviđenja! Pismo za vas, gospodine! Gospodična... Dobro. Fuj! To je grozno. Bok, bok! Drakula! Jesu li to stvarne stvari? Čekit će mi sigurno pomoći. Hajde da vidimo! Motorna pila? Ne radi. Ništa ne radi! Ja sam pravi Drakula! Žao mi je. Kakva predivna kuća! Imam... A što je to? Je li to sunce? Kako odvratno! Svjetlo u kući. Nisam napravio nikakve popravke unutar kuće. Ovdje definitivno treba nekih promjena. Obojimo zidove. Moja Lijevo i omiljena crveni. boja. Kako lijepo. Stavimo crveni tepih na pod. Objesi crveni zastor na prozor. Na I njih definitivno lijepa slika. Moj pradjed. Nevjerojatno. Objesit ću češalj kako bi mogla počešljat kosu. Moja lijepa prijateljice. Draga moja! Zašto? Tako usamljeno. O moj Bože! Čekaj! Zelena savršeno odgovara ovdje. Samo obojaj moju kuću iznutra i izvana. Već sam to učinio izvana. Tako smo daleko stigli, dragi. Evo male kutije. Mi smo televizija. Volim te. Krevet i navijajte da se mogu odmoriti. Odlično. Ovo će služiti kao stol. Oči i mozak. Volim je. Sretan! Toliko bolje. Što? Što imamo ovdje?
ovdje! Da vidimo! Burger! Jabuka! To sam ja! To sam ja! I opustite se nakon renoviranja! Što da radim? U redu. Prvo, trebamo sve obojiti u crno. Limenke crne boji to mogu izdržati. Savršeno. Sada postavimo crni tepih na pod. Zalijepit ćemo neonske vrpce na zid. Zalijepi malo vati tamo. Šator prebojan. Sarsat and napoliju pozaden. Na polici će biti moja knjiga i objesit ćemo male kosturi na zidovima. Savršeno će se uklopiti u dekor. Objesit ćemo sliku moje omiljene stvari. Stražni stol i moji omiljeni unutarnji predmeti u kutu. Naravno, moj Tide Rider. Moram dovrši moj roman. I nemoj me ometati. Izađi. Ej, Bog! Dođi i posjeti me! Lijep dan želim i pretplatite se! Šareni špageti! Evo! Hajdemo to napraviti! Pa. Nema problema. Za početak moramo pomiješati sve sastojke. Dobro je da imam poseban uređaj za to. Dodavanje malo Skittlesa. Sada, pogledajte ovo šareno tijesto. Što je ovo za miris? Luk je vrlo zdrav i miriše ukusno. Izrezali smo sve ljude. Digitalne lopte. Igrajući ih sve... kakav miris! Sada kuhamo sve u zasebnim posudama i dodajemo tvoj špageti unutra. Ukusna soda! Doviđenja. Jesi li skoro gotov? O ne, imam ideju. Bok Gummy Bear. Stavit ću ih u čaše, boju po boju. Sad dodajem svoj omiljeni soda. Vau! Pogledajte mjehuriće! A sada zagrijemo sve! Ovo je stvarno cool! Pive su se otopile i dobili smo šarenu vodu. Vjerojatno se pitate što radim. Sve točim u posebne cijevi. Pa, sada trebamo čokoladu. Razbijamo je i prelivamo po vrhu. Pogledaj to. Ovo je prekrasno. Pa, moj džem od naranče je smrznut. Izvadimo ga iz mojih posebnih tubica. Iza mene. Vrijeme je posipati mini marshmallows. Gotovo! Wow, hajdemo probat. Ovo izgleda puno bolje. Počet ću s ovim. On je čak čaga... Vrlo bucmast. Ne znam ni kako pokušati ovo. Savjet. Tjera me na suze. Definitivno nije pobjednik. O, i definitivno ću ovo pojesti. Wow, ovo je tako ukusno. I marshmallows na vrhu. Znaš što? Ovo je nevjerojatno. Ovo jelo definitivno pobjeđuje. Sad želim
želim sendvič. Kao ovakav. Kao burger. Pa, nema problema. Trebamo malo tijesta. Moje omiljeno povrće. Stavljamo ga u tijesto. A sada sve pomiješamo zajedno. Evo ga. To je naša buduća peciva. Zašto bacaš brašno ovuda? Imam bolju ideju. Trebamo veću tavu. Mnogo bolje. Sad malo pljevenog mesa. Donošenje jaja u zrak. Neki sačini. Vrijeme za boks. Da. Pohađao sam neke satove. Apsolutno. Sad je... Vrijeme je da pržimo slaninu. Ne postoji stvar kao previše slanine. Idemo dalje na tvoju pljeskavicu. Miriše ukusno. Opa. Gleda lijepo. Epohalno. Baš kao što sam želio. Da? Vrijeme je za sir. Lično. Imam ga točno na vrhu. Savršeno. I više mesa. Ovo je nevjerojatno. Pokrivam to. Uvijek slanina. Nešto gori. Okrenuo sam se i spalio sve. Što da radim? Imam ideju. Mogu kupiti aparat za sendviče. Evo ga. Dostava je bila brza. Sada stavljamo sve sastojke unutra. Moj burger će ispasti nevjerojatno. Zatvara se. Razbijanje jajeta na vrhu. Nije loše. I trebam još malo... Začini! Stavite ih na moju ribu zajedno s limunom. Pržiti sa svih strana. Moja zdrava sezona, ali... vruće je. Pa, opet sam se opekao. Režemo ga i sastavljamo naš burger. Izgleda nevjerojatno i super zdravo. Lijepo. Pa, skoro sam gotov. Zatvorimo ga i stavimo zastavicu na vrh. Kore ljepota. Uf, to je čudno. Pogledaj što imam. Ovo je Michael. Mega burger. Da, više sira na vrh. A rastopimo to. Dodajte malo pomoći vatre. Neko povrće, naravno. Prvo. I kobasica. Vidi moj burger. To je sve. I to je spremno. Opa, to je ludo. Ali moj sendvič, pa nazovimo ga burger, također je skoro gotov. Izvaditi i staviti povrće na vrh. Ukusan kečap i zatvoriti s drugom polovom. Pritisnuti dolje i vojla. Gotovo smo. Wow! To je zanimljivo. Jednostavno, ali da pokušamo. Wow, onako je. Pokušajmo sada ovaj zeleni burger. Odlazim.
burger. To je kao cijela pita. O da, to je ukusno. To je pobjednik. O da, znao sam to. Sad želim tortu i ukusno vino. Sranje! Mogu učiniti bilo što. Polijevam ukusni džem na vrh. Što više, to bolje. Stavljamo sve u pečnicu. Pa, mislim da smo gotovi. Soda je bila ukusna. Vadim tortu. I pogledaj to. Malo kreme na vrhu. Imat ćemo tortu različitih boja. I opet. Više vrhnje. Pritisnimo ga dolje. Paka je bila u krivu. Režem svoju tortu. Trebam kvadratni oblik. Prelijevam malo kreme oko rubova. I stavljam još jedan kolač na vrh. Nevjerojatno. Idemo dalje. Treba malo žute boje. Razvaljajmo to. I izrežimo u pravilan oblik. Znam što trebam učiniti! Šta? Da, koristim svoju mašinu za šivanje. Nevjerojatno. Stavljam ga na vrh. Što se događa? Tko zna? Ne trebam to. Hajde da bacimo. Au. Prilično je malo. Da, pretjerao sam, ali imam još jednu ideju. Stavit ću sve u svoju cipelu. Ovako. Sada umačem svoju cipelu u čokoladu. Wow, super! I još čokolade. Sada je to cipela kolač prekrivena čokoladom. Odlično! Pa, evo moje torte. Ne mogu to učiniti. Dekorirat ću ga gumbima! Prekrasno! Što? Moja žena! Aha. Žvakaj! Kurvo! Bacanje moje torte! Što radiš? Ja! Bojim ga se. Uništili su mi tortu. Želim te! Glavom udarac! Ups! Jau! Što? Pokušajmo. Bog! Hej, to je guma! Ne, to je loše. Ne trebaju mi cipele. Ne znam. A ovo izgleda mnogo bolje. Wow, iznutra je dugino. I super ukusno. I čokoladni puding. Super! Ova torta je definitivno pobjednik. Ja sam taj! Djevojke, okupite se. Mala Ema će nam pokazati jelo. Želim tortu. Pa, svi su spremni. Dobro jutro. Što da radim? Da, imam ideju. Napravit ću tortu u obliku dvorca. Bit će jako cool. Izrezujem kalup, uklanjam višak dijelova i... gotovo je. Jej! Nevjerojatno! Koristit ću waffle kornete za to. I trebamo malo plave kreme da bude nevjerojatno cool. 34. Sada moramo koristiti šarene 85. mrljice posvuda.
Prekrasno! Sad ću koristiti malo čokolade. Istaknut će više okusa. Dekoriranje malim maršmelovima. O, pogledaj to. I ružičasta zastavica na vrhu. Dobar posao. Ali i ja imam nešto na umu. Trebam čokoladu, puno nje. Rastopit ćemo je svu. Da ubrzamo proces, upotrijebit ćemo malo vatre. Super! Čokolada se rastopila, a sada je prelimo po torti. Vrijeme je za čokoladice. Kit Kats su savršeni. Posložiti ih svuda okolo i nekoliko jagoda za ljepotu i okus. Vežem ga crvenom vrpcom za ljepotu i moja torta je gotova. Vau, bako, izgleda odlično. Stop, sad ću vam pokazati što je stvarno cool torta. Moram nanijeti crnu kremu na tortu. I sve to poravnaj. Dobro, ruke. Kalup. Hvala. Drago mi je da znaš što sam htjela. Ulijevajući tekući maršmelov u kalup. Izgleda savršeno. I posljednji sastojak sirup od jagode. Volim ga jer me podsjeća na krv, puno ga ulijevam, gotovo. Ovi kolači izgledaju tako zanimljivo. Pokušat ću s ovom dvorcem. O, dobro. Sjajan posao, Enid. Volim te. I što mi je baka napravila? Izgleda nevjerojatno. Da vidimo. Volim Kit Kat. Gdje su moje omiljene jagode? Govedina, baka ti si sjajna. Što je ovdje? Srijeda, pokušavaš li me opet uplašit? U redu, pokušat ću. Gužva i poljubac. Čudno, ali ukusni su. Želim još? Fino. Ne! Teško mi je odabrati pobjednika, ali danas je srijeda. Najbolje je. Znala sam da je to najbolje. Pitam se što mala Ema želi ovaj put? Pizza. Izgleda odlično. Krenimo. U redu! Prestani udarati tijesto! Dopusti mi da ti pokažem kako razvaljati tijesto. Ako to želiš učiniti, trebaš valjke. U redu. Pogledaj to. Da, Savršeno je. super, ali ja ću to napraviti sam. Znam, napravit ću vlastito tijesto za picu s gumom. Jesi dobro? To je genijalno. Pogledaj to. Nanosim sav Haba Baba na područje koje želim koristeći poseban valjak da ga izravnam i tada! Izgleda tako nevjerojatno. Ti si nevjerojatna, slatkice. Sada mi treba malo koncentrata rajčice. Zatim naribat puno sira. Što je to? Pepperoni? Ne, nasjeckat ću tikvicu. To je puno bolje. I moji omiljeni rajčice. I naravno malo brokule. Sjajno. Nadam se da će ova pizza izgorjeti. Sada, vrijeme je za moju picu. Odlično. Hvala. Koristit ću malo peperonija. Sad malo crvene paprike. Naravno, malo sira. Pogledajte ovu pauku!
pauka. Treba vatru. Napišite u komentare kako biste nazvali ovog pauka. Možda Karl ili Jan? Savršeno. Pričekaj. Uhvatio sam čudovište. Pogledaj ovo. Znala sam da će ti se svidjeti. Vrijeme je za moju picu. Smislio sam odličnu ideju. Samo ćemo dodati tekući marshmallow na moje gumene tijesto. Naravno, srce. I još malo slatkiša. To je nevjerojatno. Šareni šećer! Gotovo! Vau! Čekaj, povrće, pauk. Želim početi s ovim. Pokušajmo. Napravljeno je od tijesta. Što je ovo? Oh, ne! Pečem se sa strane. Zadnji datum nije u redu. Što je ovdje? Aha, povrće. Kakva lukavica. Bako, tko daje Avi picu? O, pazi, izgledaš odlično. Ispričajte me. Čekaj, je li to žvakaća guma? Sjajno! Kenete, ti si najbolji. Ti si najveći pobjednik. Što? Stvarno? Vau! U redu, Ema. Pokaži nam crtež. Zanimljiv izbor. Svi će napraviti koktel za tebe. Već imam sjajnu ideju. Treba će mi moj kipući kotao i moja knjiga čarolija. Čarolija za najbolji koktel. Emi će se sigurno svidjeti. Stavljam sve sastojke. Malo ljubičaste fante, malo puža iz nosa. Žaba. I malo crvenog kiselog sirupa. Malo sablasnih posipa. Prekrasno! Čekaj! I tako je, trebamo malo šlaga. Puno. Neke gumene bombone kao dekor. Prekrasno. Sviđaju li ti se ove oči? Srijeda, nemoj biti smiješna. Emi se ovo neće svidjet. Napravit ću zdravi koktel od zelenog povrća. Oni su tako... O, čovječe. Sve to izmiksajmo. Mislim da je to dovoljno. Pogledaj ovaj savršeni smoothie. O, nešto nedostaje. Moramo dodati malo nasjeckanog povrća da bude hranjiviji. O, i još neke za ljepotu. Užasno smrdi. I napravi moj koktel, pojest ću ukusne kisele bombone, skinuvši poklopac i ulijevši sve u čašu. Pogledaj to! U obliku je srca! Zar nije kiselo? Nisam očekivao da će biti tako kiselo. Dobro, treba malo leda. I to je također u obliku srca. Krećemo. Stavljamo sve na kocku. Imamo dasku i pretvorit ćemo je u mrvice. Pazi. Odlično. Ulijevam u čašu. A sada trebamo koristiti malo sode. Koristit ću fantu. Oh, daj. Ne radi. Što ako je dobro protresem? O, ti si definitivno... Ne bismo trebali to raditi. Zašto? Pokriven sam fanta sodom. Pa, dobro je, u redu sam. Ulijem je u čašu. A sada ću koristiti plavu sodu, ali moram se zaštititi. To je puno bolje.
Uspijevamo. Prekrasno. Sada ćemo ukrasiti s malo kiselih i nerds bombona. Zaglavljeni smo. Stavite slamku i gotovo. Provjeri jedan. Čudno. Vau, što je ovo? Srijeda? Neka probam marmeladu unatrag. Ukusno. Vau, križni brijeg je zapravo dobar. Vau, što je ovdje unutra? Uj! O, bako, mrzim povrće. O ne! Sestra mi je napravila nešto ukusno. Izgleda slatko. Wow! I izvučeno je ime pobjednika. Ja? Jubi! Znao sam da ću napraviti najbolji koktel ikad. Hajdemo odabrati što ćeš prvo kuhati. O, da vidimo što je unutra. Super, napravi mi tortu. Svi to možete. Trebat će mi kokice, ali što si ti smislio, djede Božićnjaku? Ne znam ni sama. Moram razmisliti o tome. Sjetila sam se. Trebam pomoć svojih vilenjaka. Evo ih. Što ste mi donijeli za tortu? Wow, to je najukusnija krema. Hvala. Biskvitna tort. I čak bijela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vjernim pomoćnicima. Vidimo se na sjevernom polu. Ho, ho, ho. Što? Prvi put vidim vilenjake. U redu, nastavimo kuhati. Pomiješajte kokice i marshmallow uz bijeli. Trebala bi se dobiti homogena smjesa. Složimo tortu. Istisnite kremu na biskvit. Zatim stavite još jedan sloj biskvita. I to treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. Sada sve poravnamo s kremom. Wow, ispalo je kao zelena božićna jelka. Ali trebaš dodati detalje. Istisni prekrasne zelene cvjetove od kreme po cijelom kolaču. Savršeno. Sada izgleda gotovo točno kao božićno drvce. Dodajmo crvene i zelene mrvice. Wow, izgleda sjajno. Izgleda kao ukrašeno božićno drvce. Sada pravimo zvijezdu od bijele čokolade na samom vrhu našeg božićnog drvca. Miley, kako ti se sviđa moja torta? To je super, djede Mraze. Dobro si obavio posao i odlučio sam napraviti tortu Snjegovića. Pogledaj, već sam je sastavio. I sad ću dodati malo kokosovih listića kao da je snijeg. Čak će biti i mrkva umjesto nosa. Pa, sada uzmimo čokoladnog djeda Mraza. Wow, izgleda točno kao jej. Moram ukloniti svu ambalažu i kušati čokoladu. Volim je. Tako je ukusna. Što? Ne. Ne želim biti na mjestu ove čokolade. Djeda Mraze, o čemu pričaš? Jesi li uplašen? To su samo M&M's unutra. Pomoći će mi dodati sve potrebne detalje. Pogledaj sam kako je ispalo super. Sada uzmimo male Oreo kekse. Oni će biti oči mog Snjegovića. Spremno! Vrlo je lijepo, Miley. Dobro si obavila posao. Šefe, što ste smislili? Samo moram dodati ukrase. Sama torta je crvena. Napravimo mašnu od gumenih bombona i slatkog štapića za ukras. I gotovo. Dobar tek, Jess. Wow, sve torte izgledaju sjajno. Gdje da počnem? Točno, ovaj Snjegović je super. Tako ukusno. Da, sviđa mi se. Od čega je napravljen ovaj nos? Je li ovo prava mrkva? Mrzim povrće. Neću je više jesti. Sada probajmo ovaj slatki poklon. Wow, to je sjajno. Unutra su čokoladni kolači. To je tako ukusno. Sviđa mi se ovaj poklon. A što je ovo? To je cijelo božićno drvce. Kako cool.
Želim probati. Vrlo ukusno. Božićno drvce je nevjerojatno ukusno. Odabrao sam pobjednika, a to je Džed Mraz. Ho, ho, ho. Hvala, Jess. Uvijek si bila na popisu dobrih djevojaka. Čestitam sebi. O, što možeš skuhati ovaj put? U redu, odabrao sam. Što je u ovoj razglednici? O, kakao. O, treba mi odmah. O, kakao. Čak imam ideju. Sve što ti treba su 2 sastojka. Pomiješaj mlijeko i čokoladu u loncu. Trebamo to zagrijati i promiješati. Moja supruga mi često pravi ovo piće nakon teške noći na poslu. Uli ga u čašu. Pogledaj kako je lijepo. Trebamo dodati malo leda. Napravit ću par pahuljica. To je to. Sada ga stavljamo u čašu. Tako je hladno. Baš kako volim. Majli, što si smislila? Hvala ti na maršmelovima i pokije štapićima. Već znam što mogu napraviti od toga. Snjegović, pogledaj kako je sladak. Moj kakao je spreman. Pa, imam čokoladno mlijeko. Uli ga u blender i dodaj maltesere i kakao unutra također. Sada sve dobro izmiješamo. Uključimo blender. Bit će to tako ukusan čokoladni koktel. Ulimo ga u čašu. Ukrasite šlagom i naravno još više njega. Pospite novogodišnjim slatkim mrvicama. Spremno. Tako lijepo. Hej, gdje je nestalo moje mlijeko? Trebat će mi. Imam staklenku Nutelle ovdje gdje je vrlo malo ostalo. Uli čokoladno mlijeko u staklenku do samog ruba. I gle, smislio sam smiješnu ideju. Stavio sam Kit Kat na bušilicu. Fora, zar ne? Savršeno. Tako ukusno. Volim Kit Kat. Moj koktel je spreman. Jess, požuri i reci mi tko je pobjedio. To mi je trebalo. Probajmo ga. Želim početi s ovim. To je kakao u staklenci s Nutellom. Neobično, ali ima običan okus. Pa, probajmo nešto drugo. Opet je to Snjegović od maršmelova i kakaa. Super, dopusti mi da probam. Snjegović od maršmelova je ukusan. Ali ovaj kakao je super hladan. Ne, to mi se ne sviđa. A što je ovo? Tako je lijepo. Da probam. Fino. Wow, odlučio sam da je šef pobjedio. Da. Nisam sumnjao da ću pobijediti. Hvala, Jess. Odlično si odradila posao. Ostala je posljednja razglednica. Što ćeš sada kuhati? Kakva intriga? Da, želim to. Želim kolačić. Počni uskoro. To je moje prepoznatljivo jelo. Hajdemo skupiti sve sastojke. Prvo trebam Pop Rocks. Otopimo ih u loncu. Kada sav karamel postane tekući, možete ukloniti štapić. Sada napušimo balon. To će biti dovoljno. Umoči ga u karamelu. Zatim kuglu treba prekriti karamelom, što je više moguće. Djede Mraze, možeš li mi pomoći? Naravno, nema problema, ja sam profesionalac u tome. Hvala, djede Božićnjaku. Uklonimo balon i ispalo je da je to karamelna sfera. Uzmemo čokoladni cupcake, istisnemo malo kreme na vrh, stavimo slatko božićno drvce i pokrijemo ga karamelnom kuglom. Posipamo šarenim mrvicama i ispalo je kao prava novogodišnja kugla. Izgleda prekrasno i definitivno ukusno. Kamo ide ovaj cupcake?
Treba mi jedan. Nadam se da vam ne smeta, šef. Smislio sam prekrasan ukras. Stvarno volim svoje sobove koji me vode po cijelom svijetu za Božić, ali najdraži mi je Rudolf. Samo nemoj reći ostalima. Wow, izgleda sjajno. Djede Mraze, možeš li napraviti sladoled u ovom kornetu, molim te? Wow, nikad nisam vidio nešto slično. Ispalo je kao sladoled. O, hvala. Tako je ukusno. Stavili smo ga na cupcake. Pravimo uši, nos, oči. Kako lijepo. Jess, probaj. Hajde. Kura, cupcakes. Svi su tako različiti. Želim početi s ovim. Izgleda kao božićni balon. Oh, ne. Uf, jezik mi se zalijepio za karamelu. Ne želim to probati. Pa, što kažeš na ovaj... O, izgleda kao jelen. Ništa neobično, ali prilično ukusno. Sviđa mi se ova kombinacija. A što je ovo? O, kakav sladak cupcake i odlična kombinacija sladoleda i kupcaka. Vrlo dobro. Kogod da je to smislio, definitivno je pobjedio. Nevjerojatno je ukusno. Hura, pobjeda je moja. Svidjela joj se moja ideja. A što želi? Beba želi pomfrit. Ništa komplicirano, sve ćemo napraviti. Znam recept. Čini se da trebate uliti ulje. Ulit ću još. Bit će masnije i ukusnije. Tako da će se sigurno sve dobro ispržiti. Napunit ću cijelu tavu uljem. Malo ulja. Uključite ga i započnite. Koristit ću... Puni paket jer ih nikad nema previše. Pomfrit. Unučice, što radiš? O, gori! Moramo brzo ugasiti vatru. O, ne. Nije kao recept na YouTube. Zamalo smo zapalili kuhinju. I sve nas. Bolje učiti od bake. Sada će ti baka pokazati kako se to radi. Uzet ćemo dosta ulja, malo smanjiti vatru i staviti krumpire unutra. Tako će biti savršeno. Bacit ću ga i staviti na tanjur. O, kako je dobro ispalo! Sve je za moju unuku. Ostaje dodat najukusniji kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Mojoj unuci će se sigurno svidjeti. I koliko kalorija ima u ovom jelu. Pokazat ću vam kako bi trebalo biti. Oslobađamo se viška ulja. Zatim zamotamo krumpire u komad mirisne slanine i zamotamo rolnu. Baš tako. Dodajte kap brusničnog džema bez glutena od Duroa na vrh. Baš tako. I dodajte malo ružmarina na vrh. Remek dijelo je spremno. Sjetio sam se nečeg boljeg. Troli marshmallow s okusom banane izgleda kao krumpir. A ako dodaš Hershey's sirup od jagode, bit će baš kao krumpir s kečapom. Ali okus je tako sladak. To će se mojoj maloj sestri stvarno svidjeti. Napokon, sve je spremno. A beba je već čekala svoju hranu. Jelo od moje bake prvo je privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Izgleda stvarno ukusno. Bebi se očito svidjelo. Pitam se kako bi joj se svidjelo... Ozbiljno, djevojko Buco. Osovina je uzela Uobičajeni recept, ali nije bio cijenjen. I tu je bio dar od moje sestre. Izgleda kao krumpiri i kečup. Ali ovo... Da! To je slatki marshmallow s umakom od jagoda. Zamoči i pojedi. Ostaje još izabrati pobjednika. Jelo od bake. Da, ja sam pobjednik. Oh, boli. Što će beba sada htjeti jesti? Želi jesti sushi. Što je ovo? Ne znam kako to kuhati. Reci baki što treba učiniti. Juhu, učinit ću to. Češkaš mi nos? Kako kuhati rižu? Suši s gadnom algom? Radije bi opet nešto slatko. Ili slatko i kiselo. Uzmimo slatko-kisele jezike. Dodajmo tučeno vrhnje umjesto umaka. Zamotajmo marmeladno oko. I nekoliko marmelada od Hariba.
Kako veliko i šareno ispadne. Jeste li ikada vidjeli takav suši? Ovo je jednostavno savršeno. Sad trebate uzeti list nori i prerezati ga na pola. Sve je suho. Puca. Kako si to napravio? Zato što sam profesionalac? Bako. Izrezat ću malo ribe. Savršene kriške. Stavit ću malo riže na podlogu i malo norija. Uvijem s podlogom, stavim malo ribe na vrh, izrežem, aha, i to je to. Klasični Philadelphia roll s džumbirom i wasabijem je gotov. Super! Ne mogu napraviti te tvoje rolice. Ne zadržavaju svoj oblik. Imam ideju. Samo ću narezat malo krastavaca, izvadit sredinu i stavit rižu unutra. Savršeno! Sada je vrijeme da beba proba. Počnimo s ovima. Suši od šefa izgleda savršeno i okus je nevjerojatan. Kakva velika i svjetla rola i jako ukusna. Okus? Tako ukusan da ih je odmah izabrala kao pobjednika. Ovaj put slatki dar od moje sestre nadmašio je sve. Oh, nisi probala moje. Hej bako, probudi se. Unuka opet želi nešto ukusno. Želi piti čokoladni koktel za desert. Ovo je moj omiljeni recept. Trebat će nam nekoliko kockica leda. Ulit ću još čokoladnog umaka u staklenku. Starbucks mliječna čokolada do vrha. I napravit ću malo mliječne pjene ručnim mikserom. Oprosti, bako. Približila si se previše. Što je ova vrećica u bakinim rukama? Instant kava 3 u 1. Zar će to stvarno dati svojoj unuci? Da, ali čini se da i baka to voli. Sada dodaj šlag. Često sebi kuham ovakav recept. Usput, ne zaboravi na sebe. Posipaj Oreo mrvice na vrh. Stavi keks gore. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to. Savršeni čokoladni milkshake. Tko to tako kuha? To je užas. Više puta sam pravila slatka pića s kavom. Trebamo svježa zrna kave. Sve mjerim do grama. Mljevenim zrna u fine mrvice. Zatim ga skuham u French pressu. Kava će biti savršena. Ulite ga u šalicu i dodajte malo mlijeka. Napravit ću pjenu od toga. Sigurno nikoga neću poprskati jer sam profesionalac. I ukras pahuljicama. Savršeno. Vrijeme je da isprobamo pića. Ruka sama dodiruje prekrasnu čašu. To je divan koktel. Također, ukusni keksi na vrhu. Savršeno je. Što sada reći o instant kavi? Baka je htjela otrovati unuku. Nemoguće je piti. Pjena. Od kave od kuhara. S ugodnom aromom, ali okus nije ništa posebno. Beba bira lijepog pjetla. Trep! Da! Tako je, sestro! Opet si pobjedila! Sljedeći zadatak je da bubnjevi napravite vafle. Što? Što je? I znam recept. Razbite jaja. Dodajte šećer. Možeš imat više, tako da će vafli biti još bolji i smetat. Smetat. O, umoran sam od toga. Možda je to dovoljno. A sada možemo dodati malo brašna. Koliko je potrebno? Baka, oprosti, opet sam te zamazao. Više brašna, više vafla. Možda nije potrebno toliko brašna. Vratit ću višak natrag. Tako neće uspjeti. Ali sigurno će joj se svidjeti dokazani recept moje stare bake. Tijesto je ispalo savršeno. Evo, sada možeš izliti tijesto u kalup za vafle. I ja sam skoro gotova. Savršeni ružičasti vafli uskoro će biti gotovi. Čime hraniš bebu? Potrebno je jesti zdravu hranu. Nećemo trebati šećer. Bolje ćemo uzeti tikvice. Savršeno. Sada ćemo dodati neka jaja.
Stavi brašno i napravit ćemo tijesto. Brzo ću to napraviti mikserom. Kako ružno izgleda. I pokušajmo naše super zdrave vafle. Skoro su gotovi. Mislim da. Mljat! Staviti ću ih na tanjur. Dodaj malo šlaga od jagoda i bobičasto voće. Volim kako je ispalo. I sada ću dodati malo tradicionalnog javorovog sirupa. Preli sve preko. O moj i komad maslaca. O moj divno. Vafli su gotovi. Zelena je boja od... Loše zdravlje. Nema dovoljno ljepote. Vidimo se na ovoj prezentaciji. Napravi to. Broj sobe i više zelenila i sve to. Bellissimo. Vratila se s pravom prehranom. Evo, unuko. Ovi vafli izgledaju izvan Upravo onako kako je htjela. Ali, to je neobičan osjećaj. Ljuska od jajeta. Moraš biti oprezan kada kuhaš. I što je ova zelena boja? Opet trava na vrhu? Ukradi To se komadić. isplati pokušati. Vrlo mali. Miriše dobro. Ali to još uvijek ima grozan okus. Što očekivati od ovih vafla? Izgleda da su se bebi zaista svidjeli. Evo pobjednika. Jupi! Moji su! Uspio sam! Kakvi ukusni M&M's. Netko dolazi. Moramo sakriti sve grickalice što prije. Hej, dobar dan, sestro. U redu sam. Ne, čini se da je nešto posumnjala. Sestro, ovo nije ono što ste mislili. Što se ovdje događa? Kakav užas! Čini se da ste zaboravili na naše pravilo. Nema slatkiša u bolnici. Bojim se da ću morati sve to zaplijeniti. I to također. To je bolje. Pa, ostao sam bez svih svojih poslastica. Čekaj malo. Da, potpuno sam zaboravio na M&M's koje sam sakrio u gipsu. Tako sam se bojao da vas ne izgubim. Nema ničeg boljeg od mojih omiljenih čokoladnih trišiz. Što? Je li to sve? Mislim da imam ideju. Što Mija smjera? Wow, naravno, u tako teškom trenutku samo prijatelji mogu pomoći. Mike, moramo spasiti našu ljubav prema slatkišima. Za tako opasnu misiju trebat će nam puno grickalica. Idemo. Kamo ideš, mladiću? Nema grickalica u bolnici. Nitko nije mislio da će biti lako. Zdravo. Kako je naša beba? Dođi brzo, doktor te već čeka. Izgleda da je naš Mike smislio ideju. Mike stavlja sve grickalice u ruksak, zatvara ga. Ojka. Wow, stvarno ti dobro stoji, Mike. Što je sljedeće? Malo ruža za usne. Ova boja je tako svjetla i lijepa. To je to. Sada uzimamo ruksak i pretvaramo ga u trbuh. Mislim da rađam. Moram proći. Ne, mojoj bebi se ne sviđa da je diraju. Hvala. Wow, je li Majkov ludi plan uspio? Čini se da Mija još ništa ne sumnja. I ovako. Da, Mike je uspio nadmudriti sve. Pa, vrijeme je da uzmemo zabranjene poslastice. Wow, ovdje ima puno poslastica. Izgleda da bi i min susjed htio užinu. Pa, zašto ne podijeliti? Izvoli. Ups. Stani! Što imaš tamo? Nema grickalica u bolnici. Morat ću zaplijeniti čips. To je bolje. Wow! Izgleda da je jedan od pacijenata stvarno loše. Hitno mu treba pomoć. Doktore, treba mu doktor. Požurite. Nema ni minute za gubljenje. Nadam se da će pacijent biti spašen. Tamo, molim. Što mu je? Mija, izgleda da je ovo jedan od tvojih prijatelja. Zar stvarno nema ništa što se može učiniti?
Izgleda da je pacijent došao k sebi. Vau, je li ovo sve plan mine prijateljice? Vau, ovdje je toliko grickalica. Izgleda da će ih svi imati. Ovo je prava gozba za ljubitelje grickalica. Uhvatite to, prijateljice. Jao, da, nije svatko te sreće. O, medicinska sestra je to sigurno vidjela. Morat će oduzeti ove M&M's. O, jeste li dobro, sestro? Imam ideju. Nema šanse da me prepoznaju u ovom odjelu. Za uvjerljivost dodat ćemo plažu. Što Mike smjera? Tvoja smjena je završila prije 20 minuta. Ne brini, možeš ići i odmoriti se u miru. I ovo će mi dobro doći. Oprostite, medicinska sestra ima važnijih stvari za obaviti. Volim gumene medvjediće. Tako dobro. Nemam ništa. Čini se da Mia opet nije prepoznala Majkea. Uostalom, ovaj put je u obliku medicinske sestre. Majke, jesi li to ti? Da, Mia sada konačno može uživati u hrani. Da, ponekad uopće ne želiš dijeliti slatkiše. Kako je ukusno. Čini se da dečki imaju problema. Medicinska sestra. Izgleda da je shvatila Mikov plan. Sada mu je ostao samo jedan plan, pobjeći. Moja glava. Nema slatkiša. Moram ih zaplijeniti. Je li stvarno tako teško zapamtiti jedno jednostavno pravilo? Pa, Mike, imaš li novu ideju? Vau, što ćeš učiniti? Košulja, kravata, perika? A sada, naočale? To je to. Mike je odlučio ušuljati se u bolnicu prerušen kao doktor. Doktore, tako sam sretna što vas vidim. Osjećam se tako loše danas. Trebam vašu pomoć. Molim vas, izliječite me. Trebam tabletu. Naravno, ja sam doktor. Što odabrati? To bi moglo uspjeti. Evo, uzmi ovu tabletu. Odmah će ti biti lakše. Izgleda da doktor Mike ima problema. Sestri će sada biti jasno da to nije tableta. To je bombon, a doktor Mike zapravo uopće nije doktor. Pa, ostaje posljednji plan. I nikada nije zakazao. Tako se brzo umoriš od tako intenzivnog rada. Jadna medicinska sestra. Zaspala je na radnom mjestu. Opet je to Mike. Sestro, bolje se brzo probudi. Ne možete ovdje doći. Pa dobro, uđi. Što je to na podu? Čini mi se, ili je to... Pa, ne. Pokaži mi što imaš tamo. I sve je počelo tako dobro. Ne ovaj put, Mike. Medicinska sestra je pravi profesionalac. Kako uspijeva zaustaviti prekršitelje iznova i iznova, kao da vidi kroz sve pacijente. Vau, a tko je još ovo? Kakva zanimljiva odjeća ovog pacijenta. Je li to čarobnjak? Vau, kako je to uspio? To je nevjerojatno. Čini se da je medicinska sestra impresionirana ovim tajanstvenim posjetiteljem. Kako se zaljubila u njega? Kako se vješto provukao pored recepcije? Da, izgledalo je kao da je stvarno čarobnjak. Naš tajanstveni gost ušuljao se u Minu sobu. Bok? On se skriva ispod maske. Naravno, Mike, opet si ti i uspio je unijeti slatkiše u odjel. Kakav sjajan trik. Bravo, Mike. Izgleda da imamo još jednog čarobnjaka. Vrijeme je za organiziranje čarobne zabave. Da, ekipa. Na isti uobičajeni način neće uspjeti ovaj put donijeti slatkiše. Najvažnije u ovom slučaju je biti pametan. Sada će vam Mike pokazati kako to rade pravi profesionalci. Nekoliko jednostavnih trikova i ova ruka puna slatkiša izgleda baš kao prava. Moja ruka. Toliko boli, sestro. Kako bolno. Hvala ti. Mia, jesi li vidjela to? Da, slomio sam ruku i jako boli.
Oprosti, Mike bi trebao biti oprezan, ipak je u bolnici, a evo i dugo očekivanih poslastica. Bravo Mike, uspio si opet. Koliko ukusnih Skittlesa ima. Kad si u bolnici, samo te slatkiši mogu razveseliti. O, da. Možete li to, prijatelji? Na primjer, pitu. Naravno. Da biste napravili odličnu pitu, prvo trebate voditi računa o tijestu. Podijelit ću ga na 3 dijela i dodati slatki sirup od krušaka, jagoda i borovnica na svaki. O, kakav mirisni sirup od krušaka. U redu, razvaljajmo svo tijesto. Dodaj malo čokolade. I od crnoga tijesta napravit ću vrlo ukusnu i slatku pitu u obliku lubenice. U redu, baš tako. Sada stavimo sve u zdjelu. I stavite ga na spavanje. O, baš tako, vidiš. Cool, bako. Kuhar također ima sjajnu ideju napraviti pitu od višebojnog tijesta. Izgleda vrlo impresivno i cool. Formiramo pletenicu i pržimo tijesto u vrućem ulju kako bi se odmah pretvorilo u prekrasnu krafnu. Upravo tako. Aj! Evo, sada ga možete prepoloviti, baš tako. Stavi malo kreme unutra. I posipaj savršeno. Što vidim? Nancy, trebaš li pomoć? Ne, hvala Jeff, u redu sam. Samo miješam tijesto s čokoladama, velike krafne i aparat za vafle. Pa, da vidimo kako ti se sviđaju moji rezultati. Ako ti se čini da su izgorjeli, onda griješiš. To je čokolada. Tako je. Moramo dodati više slatkiša. Volim provjeriti bako da to učinim. O, ljepota. Wow, torta od lubenice je gotova. Odrežemo nas primamljivo. Pa, dobar tek, dušo. Wow, koliko ukusnih stvari. Oh, što je ovo? Miriše dobro, ali ne izgleda baš dobro. Oh, oprosti, sestro, ne sviđa mi se. Wow! Ova izgleda... lubenica? Miriše lijepo. I prilično dobro ima okus. Hvala, bako. Oh, wow! Pogledaj ovu krafnu. Izgleda stvarno super i lijepo. Volio bih je uskoro probati. To je sjajno. Kuvar je pobjedio. Da, milost, milost. I jesi li čuo za našu novu igru u kojoj možeš skupljati peciva, krafne i mnoge druge cool stvari? Jupi! Pobjedio sam! Pridružite mi se i preuzmite igru Multitude na Google Play i App Store. Sljedeći zadatak je... Palačinke! Volim ih toliko! Prekrasno, dušo! Najbolji sam u ovome! O da, mogu se oko toga raspravljati. O, baka i kuhar, pa kao i uvijek su suparnici, ali za mene je glavna stvar kuhati iz zabave. Za tijesto za palačinke uzmi nekoliko vrećica i još brašna. Oh da, izgleda tako. U redu, miješam sve. Oh, to je snježna oluja. Ne razumijem što radim krivo. O, mislim da će moja unuka biti jako zadovoljna ako ispečem palačinke u obliku srca. Stavite kalup u tavu i ulijte malo tijesta. Neka porumeni i zapali se.
Oh, kakav miris! I volim praviti palačinke na posebnom štednjaku. Tada ih je vrlo jednostavno okrenuti. Tako, stavili smo svo tijesto u posebnu cijev. Savršeno. Sada mogu početi. Pažljivo. O da, savršena palačinka je spremna. Izli to na tanjur. Šuti, samo pogledaj ovo preslatko srce. Zar nije puno bolje od tvog? Joj, mislim da sam spalio svoju palačinku. O ne, potpuno je izgorjela. Što da radim? Ah da, imam ideju. Dok oni odluče tko je najbolji, samo ću ukrast par palačinki. O, da. O, super. Činjenica. Što? Katastrofa! Palačinke su nestale. Hitno moramo ispeći nove prije nego što istekne vrijeme. Dodat ću kakao i napraviti ih čokoladnima. Onda se nadam da mogu pobijediti baku. O, da, nacrtat ću jednoroga da zadovoljim bebu. Izgledat će sjajno. Dobro, baš tako. Sjajno. O, da, izgleda prilično dobro. Sad preokrenimo to. Wow! Oh, wow! Bravo, šefe. Da, i ja sam skoro gotov. Treba mi samo malo čokoladne paste na vrhu. O, da, miriše sjajno. I naravno malo slatkog gulaša. Cool, zar ne? Bravo, Nancy. Onda ću i ja dodat nešto poput sirupa. Naravno, ljudi... Stanley Connor. Jesi li spreman? Uzmi komad točno u sredini. Večera je poslužena. Wow, kakve zabavne palačinke. Posebno mi se sviđa jednorog. Tako je prekrasan. Probajmo, ima prosječan okus. Ali hvala, oho, kako slatka, srca kojih je skuvao, mislim da je baka. Nije loše. Okej, wow, palačinke sa slatkišima, cool. Probajmo, oh da, super, nevjerojatno, Nancy pobjeđuje. Stvarno? Ja? Hvala, wow! Tak sam gladan. Molim te, napravi mi rezance. U redu, draga. Ah, znam. Mogu uzeti rezance i preliti ih kipućom vodom. Onda će ispasti super i ukusno. Što misliš, bako? Nije li to nevjerojatno? Ha? Pogledaj. Sviđa li ti se? Vrlo snalažljivo, Nancy. Volim praviti rezance vlastitim rukama. Da bih to učinila, razvaljam tijesto. I izreži svoju omiljenu slatku figuru iz toga. Medvjedića, srce ili nasmiješeno lice. Ja ću izrezati ime svog omiljenog kanala. Što misliš, šef? Bravo! To je briljantno. Onda i ja trebam pokušati smisliti originalne rezance. Neka bude lijepa, prepuna rezanaca raznih boja. Ne sumnjam da će se bebi svidjeti. Nancy, kako ti se sviđa moja ideja? Oh, dobra je, ali ću dodat više rastopljenog sira jer ga volim. I sigurna sam da će se svidjeti i mojoj sestri. Miješanje rezanaca. Ispada stvarno cool. Zanimljiv recept. Pomiješat ću špinat, maslinovo ulje i grah sa sirom da napravim ukusni umak za rezance. Dobro, sada sve zgnječimo zajedno. Mislim da izgleda nevjerojatno.
redu, izli na tanjur. O, samo pogledaj to, vrlo lijepo. Sada stavimo ime mog omiljenog kanala i ukrasimo zelenilom. Mislim da ću ukrasiti rezance škampima. Moji rezanci su gotovi. Izlijte ih na tanjur i dodajte malo škampa. Vojla, dobar tek. Hvala vam puno. Opa, ovi rezanci mirišu ukusno. Probat ću ih s užitkom. To je super, ali nije čudo što sam ih pojeo 100 puta. Što je to? Zeleni umak? To je super. Wow, kakve prekrasne rezance. Pitam se kakvog su okusa. Wow, u duginim bojama. Sviđa mi se. Tako je. Ukusno. Pa? Hajdemo vidjeti. Kuhar pobjeđuje. Ja. Da, napokon. Pa, unuko mi ozbiljno. Pozdrav, prijatelji. Wow, sada svatko ima svoj akvarij. Tako su cool i veliki, ali moj je bolji. I što je ovo? Škrinja s blagom. Da vidimo što je unutra. Wow, pogledaj kako su lijepi ovi kamenčići. Definitivno je potrebno u mom akvariju. Tako su lijepi. Također možeš koristiti uže da napraviš nešto od njega, ali trebam ga malo ukrasiti. Da, uzimam ružičastu boju, tako, sada je puno bolje i puno ljepše sa šljokicama. Wow, ovo je savršeno mjesto za to. Pogledaj. O čemu se ovdje radi? Što se događa? Ovo, draga moja, zove se znanost. Uzgajam kristale i oni su mnogo ljepši od tvojih kamenja. Da, spremno je. Pogledaj kako su lijepi. O, da, i bit će točno ovdje, na najvidljivijem mjestu. Ljepota. Dakle, što još imamo ovdje? To je vrlo korisna mreža. Neka bude ovdje kao ukras. I jesi li vidio ovo? Pogledaj kakvog lijepog dupina imam. Visit će točno ovdje. I evo nekoliko prekrasnih školjki. Sve za moju malu sirenu. Sviđa li ti se, dušo? Naravno da želiš. Idi plivati u svoj akvarij. Što radiš? Ne, vrati mi to. Vrati mi moju lutku. Uplašio si se moje igračke morskog psa. Kakva peraja. Imam ideju. Moj akvarij će čuvati čopor morskih pasa. I ovdje ćemo objesiti ovo. Imaću sve ukrase ovdje također. Samo bolje. Dakle, da vidimo što još imam. Kakva ljepota! Savršena dekoracija za morsko dno. Wow. Volim to. Pustite me da stavim unutra. Sve to. Wow. Hej, ponovio si sve? Dobro. Pogledaj što još imam. Prava školjka s blagom. Da, trebamo sve postaviti tako da se mala sirena osjeća ugodno u svom akvariju. Baš tako. Ovo je tako lijepo. Što je to strašna buka? Da, imamo sjajan bend. Pogledaj krevet koji sam pripremio za tebe. Da vidimo, ovdje, sviđa li ti se? Pustite me da to stavim unutra. A sada, evo škrinje s tvojim stvarima. Sjedni i udobno se smjesti u svom novom domu. To je tako lijepo. Ne zaboravi objesiti nakice. I upravo ovdje sjedi. Tak sam dobro napravila i svi izgledaju dobro također. A ovo? Jesi li to vidio?
Bit će to pravi ormar s odjećom. Stavit ću ga ovdje i objesit njezine repove. Savršeno! Evo, sviđa li ti se moja mala sirena? To je to. Pa, ja imam bolje. Ne, čekaj, znam. Napišite u komentarima koja vam se soba male sirene najviše sviđa. Imam ideju za susjednu sobu. Da imam. Napravit ćemo pravu kuhinju. Slažeš li se? Ovo je tvoj hladnjak s namirnicama. I jesi li vidio našu novu kuhinju? O da! Pa, vidiš? Pa, imam bolju ideju. Više nam ne treba kuhinja. Napravit ćemo pravi bar. Neka stavim ovaj akvarij u svoj akvarij. Sada ne zaboravi na barske stolice, a je osiguranje za održavanje reda. Sjajno, odlično. A onda, ako se malo našalimo, da. Neka ga stavim baš ovdje. Jao! To je boljelo! Što si učinio? Ubolo me! Pogledaj, stol savršeno pristaje. Sada malo ukrasa i stolica. I još jedna za tvog gosta. To je tako slatko! Sviđa mi se. To je tako dosadno. Vrtić ili nešto? Pa, imam ideju. Malo iznenađenje s zubima za naš morski par. Ne! Je li ovo piranja? Beka. Wow! Dakle, imamo još jedan prazan kat. Moramo ga popuniti i to će biti lako. Ovdje ćemo imati dnevni boravak. Stavit ćemo ovu stolicu ovdje i također neke ukrase. Savršeno. Evo stola. I ne zaboravi na zvučnike. Televizor i moja mala sirena je spremna opustiti se i gledati svoju omiljenu TV emisiju. Hej, prestani, u redu. Pa, ovdje ćemo imati kauč, malu fotelju i stol s cvijećem u obliku kornjače. Ovdje je kutak za kreativnost. I ti si takva umjetnica, mala sireno. Znam to. Dobra si djevojka. I krov kuće je spreman. Što? Trebali bismo ga ukrasiti. Mislim da bi zvijezda bila odlična. Ne, školjka je bolja. I imat ćemo ovu zabavnu, malu ljuljačku za prelazak s kata na kat. Pa dobro. Imat ćemo i takav tobogan i bolji je od tvog. Uspjeli smo. Sada možemo čistiti u miru. Da. Idemo prvo u kuhinju. Taksi je ovdje. Naša kočija je spremna za polazak. Morski konjići će te odvesti gdje god želiš. I evo našeg. Pogledajmo ove akvarijske kuće za male sirene od vrha do dna. Rebecin dnevni boravak uključuje televizor, zvučnik i prekrasnu stolicu. A pogledaj Belin dnevni boravak pun kreativnosti. Sada, na drugom katu, Rebeka ima bar. To je odlično mjesto za provesti vrijeme s prijateljima, a Bella ima malu kuhinju za večere. Ali pogledaj njihove spavaće sobe. Tako su svjetle i jedinstvene. Svaka sirena ima svoj stil. Koja vam se kuća najviše sviđa? Napišite u komentarima. Vrijeme je da se spustimo niz tobogan. Super! Sjajno! Kako je zgodno tako se spustiti na donji kat. Wow. Zabava. Prskanje vode.